recitaciju Rodna kuća dragog nam Nijaza Uspahića prezentovat će autorov unuk, a naš učenik Ajas. Sve nas je više i živih i mrtvih, rasutih po bijelom svijetu. I sve je manje rodnih kuća po našim otetim zavičajima. Tako je bilo, bivalo i biće. Sve dok su ljudi to što jesu, melek i šeitan koji nit života vuku na dvije suprotne strane svijeta. Rodna kuća, ona postoji vječno. Uzalud vremena protok, jer kako dani teku, ona se proljepšava i prema nebu raste. Kraj nje žubori potok, u njemu rusa pjesma koja nikad ne spava. Kuća živi u pjesmi, pjesma živi u meni kuća živi. U meni nada raste, da će se pod krovom kuće život da zarumeni i da će pod starom strehom opet crkutati laste. Niz bašću ide mati, to nebo zemljom hodi, čelo joj ljepše od zore, zora u meni rudi, u zavičaju, dedo opet me za ruku vodi. U ovoj rusoj pjesmi, u ovoj snovitoj jadi. Vraćam se rodnoj kući, otetoj rodnoj grudi. Majci zumbulu srca, što se u duši plavi. U srcopisu bosanskog jezika riječ kuća za sva vremena pisat će se velikim slovom.